Prve asocijacije na Baranju zasigurno su dobro vino, hrana i prekrasna priroda. No ona može ponuditi puno više. Upravo toga svjesni su iz jedne male udruge koja okuplja mlade ljude željne drugčijeg sadržaja. Udruga Fantast je apolitična udruga koja djeluje na području Kneževih vinograda, koja je izuzetno razvijena općina, ali kao i svaka druga općina nema resurse da se bavi sa sadržajima izvan gastro i nekakve sportske ponude, tako da to je naša mala niša i prostor u kojim smo se prepoznali. Pa su tako svijetu predstavili jednu modernu glazbenu razglednicu u kojoj prekrasne prizore Baranje prati elektronska glazba koju je izabrao Mladen Banović. Ono što je primarna ideja bila jeste da zapravo Baranju, s obzirom na trendove trenutne na platformi YouTube, gdje se zapravo tim načinom reklamiraju eminentne svjetske lokacije, poguramo Baranju u tom nekakvom pozitivnom i kvalitetnom društvu. Udruzi Fantastu u realizaciju ovog projekta pomogla je i sama turistička zajednica Baranje koja je prepoznala ovu sjajnu ideju. No vizija neke urbanije Baranje nestaje ovdje. Za ovu godinu ono što smo planirali jeste mjesec da sudjelujemo, zapravo da budemo nositelji projekta Mjesec Bauhausa u Osječko-baranjskoj županiji. Mi ćemo to u općini našoj nositi. Onda nas očekuje manifestacija Kvinart koja će zapravo se baviti sa najmlađima u sklopu nekakvih dvodnevnih eko, umjetničkih i glazbenih radionica, gdje zapravo vrijedi spomenuti da će se navečer na sportsko-rekreacijskom centru Bazeni u Kneževim vinogradima odvijati vinart, odnosno jedna mala seansa gdje će punoljetni moći konzumirati vino i učiti istovremeno kako se slika sa vinom. U planu je kino na otvorenom kao i festival Baranjskih glina, koji uz ovu glazbenu razglednicu definitivno uvelike obogaćuju baranjsku turističku ponudu. Zapravo Baranja ima jako puno potencijala da sami sebi organizirate i avanturu i doživlja i tako dalje. Naša udruga i cilj naše udruge jeste zapravo da se da novi impuls u tome svemu i da se okrenemo jednoj drugoj niši gostiju upravo izvan te sfere eno i gastro ponude.